Ona je više od 20 godina prisutna na modnoj sceni u Srbiji kao kreatorka odevnih predmeta i kravata. Izlagala je u metropolama poput Njujorka, Berlina, Amsterdama, Praga. Bila je ambasadorka Srbije na nedelji mode u Njujorku 2011. Svoj prepoznatljiv stil i dizajn nalazi u geometriji, astronomiji, matematici. Ovih dana ona sprema izložbu Neograničena veza, koja će biti otvorena u galeriji Sanjaj 10. aprila kao uvertira 53. Beogradskom Fashion Weeku. O tim modnim i neograničenim vezama ovog jutra razgovaram sa dizajnerkom Natašom Šarić, ona je moja gošća. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Potpuno atipično kad vas najavljujem. I sad neko ko nas sluša, ko se baš i ne razume u modu, i kaže, pa čekajte, kako u modu inspirišeš, praviš je matematikom, astronomijom, Teslinim radom ili čime sve već, što je zaista atipično. Pa jeste, to je u stvari, vučem iz detinjstva, znači nekako uvek sam bila fenomenalna u tim prirodnim naukama i nekako kada sam se odredila i odlučila i nekako prepoznala kod sebe da imam baš veliki afinitet prema umetnosti, a pogotovo prema modi, onda nekako logično je bilo da mi to bude inspiracija i tako je sve krenulo. I kritika kad vas ocenjuje kaže idete ispred svog vremena. Pa hvala kolegama. Ali teško ići ispred svog vremena? Šta je? Je li teško ili je više smelo ili tu kao sad bez ikakve uvrede kod svake umetnosti ima malo i ludosti? Da, pa naravno. Pa ja to tako ne gledam zato što apsolutno se time ne bavim. Ja samo stvaram. Ja sam veliki radnik, stvaralac i koji zaista voli svoju profesiju i svu tu ljubav prenosim, eto, i taj svoj talenat iskazujem tako što pravim odeću, pravim izložbe i nekako to je moj, da kažemo, život. Ja volim, ne znam da li se razumem, i ja volim da kažem moda je moda, osjećaj i ono u čemu se dobro osjećaš i šta je tebi, šta ti prija u svakom smislu, a trend je zakon za neupućene. I sad taj trend danas, pogotovo u eri društvenih mreža, je jako dominantan i mnogo se lakše nameće nego pre 15-20, da se ne vraćamo... Ne kažemo pre 32 godine kada sam ja krenula profesionalno da se bavim modom. A kako danas se izboriti protiv toga i treba li uopšte? Ja nisam možda dobar sagovornik vezano za to, za trendove, zato što ja apsolutno se time ne bavim. Znači, ja prosto ne gledam šta drugi rade oko mene, ja nekako pratim svoju intuiciju, svoje osjećanja i tako i stvaram svoju modu svih ovih 32 godine. Zaista mi je cilj da svojim nekim izražavanjem, da kažemo modnim, umetničkim, doprinesemo ovom svijetu i da u stvari pokažem svoj smisao bivstvovanja na ovoj planeti, a to je da stvarim nešto novo, nešto drugačije, da prosto stvaram lepo i da nekako činim, da kažem, i to stvarala što je u stvari dobro delo. I kad uzmemo modu kao odraz vremena u kojem živimo, kakva nam je moda ili kakva nam je vreme? Kakva nam je moda? Pa ja mislim da je za svakoga drugačije i da je to na individualnom nivou kako u stvari sebe vidiš u odnosu na svet, kako sebe vidiš u odnosu na prirodu i ljude oko sebe. Tako da meni je sve to na neki način, sve oko mene je u stvari neka velika inspiracija. Znači u svemu tome nalazi inspiraciju. Ne samo u toj matematici, iako smatram da je ova planeta u stvari matematički konstruisana. Da, ali kada govorimo o tom vremenu, odraz vremena, moda, ta veza, i poznato je da Mary Quans mislila mini suknju u vremenu tadašnje ekonomske krize. Kako se jedan umetnik iz ove oblasti uopšte... Nosi se to. Da, kako se prilagođava vremenu u kom živi? Pa mi znamo da je u stvari uvek nekako najveća kreativnost je u najvećim krizama. To je i nekako istorija pokazala. Pa samo, ja zaista smatram da je jako važna stvarno ljubav. Znači, to je jedino, kako da kažem, jednostavno objašnjenje za bavljenje bilo kojom profesijom ako volite jako tu profesiju. Ja sam pre 32 godine kada sam počela profesionalno da se bavim modom, došavši u agenciju Click i sa Beograd Fashion Weekom i Nenadom Radojevićem, nekako počeo je rat u zemlji i ja nisam želela da odem u inostranstvo. Ja sam ostala u ovoj zemlji i nekako ostala dosledna svom snoviđenju. I nekako pratim svoje želje, svoje snove i tako i stvaram. I evo za kraj, rekao sam u galeriji Sanjaj i vaši modni projekti jesu u rangu umetničkih postavki i najčešće se prezentuju u galerijskim prostorima. I šta ćemo vidjeti u galeriji Sanje kao uvertiru prestojećoj Beogradskoj nedelji mode? Ja sam 2011. godine počela svoj veliki projekat, mogu da kažem istraživački projekat New Generation of Ties i ovo je jedan, naravno, nova izložba. Bavi se kravatama, znači prosto izvodim kravatu iz okvira mode, odnosno njenih generičkih granica i stavljam je, ako mogu tako da kažem, guram je u sferu skulpture, umetnosti, instalacije, nakita i mnogo više od toga. Tako da ćemo u 10. aprila u 19. vidjeti 19 časova, vidjeti tu moju novu izložbu i novo viđenje kravata i moju novu temu i moje novo istraživanje. Da, dobro, i doći ćemo i mi to da vidimo. Dobro došli. Hvala vam, Nataša. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.